Uz zvuke lovačkog roga krenula je još jedna najveća lovačka i ribolovna manifestacija istoka Hrvatske, ovogodišnji Salori. Okupio je športsko-ribolovne i lovačke saveze iz cijele Hrvatske, tvrtke koje nude opremu za lov i ribolov, proizvođače gastronomskih delicija, najpoznatije svjetske automobilske marke, ali i brojne druge. Našlo se tu tako ponešto ne samo za lovce i ribolovce, već i sve ostale. Sajam je ono novi prostor je i puno je bolje i ima izlagača do više nego prije i zadovoljni smo. Tražite nešto konkretno? Pa tražio sam nosač za optiku i evo riješio sam i to. Pa vidite pa da sam se opremio. Sezona je počela, rika je počela, sajam je odličan za razliku od prošlih sajmova jer idem i u Varaždin i u Zagreb koji su bili, nažalost, manji interes je bio izlagača. Očito i posljedica bila korone i tako da je ovo je sad, čini mi se, najveći sajam koji sad imamo u zemlji. Došao sam da vidim malo lovac sam pa onda da vidim šta ima, šta se nudi. A da, i na novom prostoru pa da vidim, to. Sajam je jako lijep, malo sam gladila sokola i bila sam jako sretna. Jeste nešto tražite konkretno? Ne, došla sam da vidim, jer je jako lijep. Sajam. Sada kažete na novi prostor. Ogroman je. Sajamska manifestacija ove godine privukla oko 100 izlagača iz zemlje i inozemstva, a uz njihove štandove tu su i brojne druge atrakcije i zanimljivosti, od izložbe fotografija kontinentalnog turizma do izložbenog postava prepariranih životinja u prirodnom okruženju. Tradicionalno tu su i brojni i razni popratni sadržaji. Biti će radionice vezane uz prevenciju za zaštitu, znači prikazat će se prevencija, zaštita prirode, lova, ribolova, biti će ono što je trenutno danas aktualna tema, to je prevencija svinjske kuge. Predstavit će nam se flagovi, to je isto trenutno aktualna tema, znači lokalne akcijske grupe u ribarstvu. Imat ćemo izložbe fotografija, imamo predstavljanje knjiga, predstavljanje novog kataloga, odnosno kalendara Lovačkog saveza, tako da ima niz zanimljivosti. Posebno mjesto i na ovogodišnjem sajmu imali su Hrvatski lovački savez te Športsko-ribolovni savez, kao i brojna lovačka i ribolovna društva. Ovogodišnje Salori ujedno je i prvi puta održan u novom prostoru Ostojičkog gospodarskog centra, koji je ovim sajmom još jednom opravdao svoje postojanje. To nam je bio i cilj, ovo je već sada 10. manifestacija, 2 sajma i 8 drugih manifestacija i konferencija koji su održani u ovom prostoru, što je bio cilj, a do kraja godine imamo još ukupno 11 događanja ovdje, 2 sajma i 9 konferencija, jedan veliki međunarodni summit, a o to ćemo naravno više govoriti kad bude o tome došlo i vrijeme. Župan Anušić posebno istaknuo i turistički aspekt Salorija, naglasivši kako su lov i ribolov među najvažnijim turističkim mamcima kontinentalnog turizma Osječko-baranjske županije. S time se slažu i u Ministarstvu poljoprivrede. I ribolov i lov u ovoj županiji su doista visoko zastupljeni. Treba reći da u Hrvatskoj ima gotovo 69.000 lovaca, dakle jedna izuzetno važna gospodarska djelatnost, izuzetno važna turistička djelatnost, pogotovo u ovoj županiji koja prednjači u kontinentalnom turizmu, tako da ja vjerujem da će i ovim sajmom dakle se dodatno promovirati sve oni potencijali koje ova županija raspolaže, kako u ribičkom smislu, športsko-ribolovnom, tako i u lovnom. Na otvorenju sajma moglo se čuti kako nakon preseljenja u novi prostor gospodarskog centra ima i veliki potencijal za dodatni rast u sljedećem razdoblju. Puno kvalitetniji, moderni i bolji prostor sigurno će privući i da narednih godina ovaj sajam nadrasta i Osječko-baranjsku županiju, šire prostore, možemo reći cijelu Slavoniju, da bude jedan od najvažnijih sajmova na prostoru cijele Republike Hrvatske. Salori u prostoru gospodarskog centra otvoren još sutra i u nedjelju od 10 do 19 sati, a ulazi parkiranje su besplatni. Osiguran je i besplatni prijevoz autobusom za posjetitelje sajma koji prometuju od Gajevog trga do gospodarskog centra.